Druga prisutnost našeg gospodina pokriće mnogo duže vremensko razdoblje od prvoga. Zadatak njegovog prvog dolaska bio je ostvaren u manje od 34 godine, dok će dodeljeni zadatak njegove druge prisutnosti zahtijevati 1000 godina. I tako se može vidjeti na prvi pogled da premda dijelo prvog dolaska nije bilo manje važno od tog drugog dolaska, da iako je bilo toliko važno da dijelo drugog dolaska nikada ne bi bilo moguće bez njega, ipak nije toliko raznoliko, pa stoga zahtjeva manje opisa od dijela drugog dolaska. U razmatranju drugog dolaska mi ne smijemo, ništa više kao ni kod prvog dolaska, očekivati da sva proročanstva označavaju jedan poseban značajan trenutak dolaska našeg gospodina i skrenuti pažnju svih ljudi na činjenicu njegove prisutnosti. To nije Božja uobičajena metoda. To nije bio slučaj i kod prvog dolaska. Prvi Mesijin dolazak nije bio obilježen nikakvim iznenadnim ili čudnim očitovanjem van uobičajenog poretka stvari, nego je bio očitovan i dokazan postepenim ispunjenjem proročanstva, pokazujući misaonim promatračima da su događaji koje se trebalo očekivati bili ostvareni na vrijeme. I tako će biti kod njegovog drugog dolaska. Od daleko je manje važnosti da otkrijemo točan trenutak njegovog dolaska. Od toga da razaberemo činjenicu njegove prisutnosti kad je već stigao, kao što je kod prvog dolaska bilo važno biti u stanju prepoznati njegovu prisutnost, čim prije to bolje. Međutim, daleko je manje bilo važno znati točan datum njegovog rođenja. Razmatrajući drugi dolazak, čin dolaska i trenutak pristizanja su više često misao, dok bi misao trebala biti razdoblje prisutnosti, kao što je bilo kod prvog dolaska. Točan trenutak kada bi njegova prisutnost trebala početi, trebao bi biti manje važan, a svrsi i dijelu tijekom razdoblja njegove prisutnosti trebala bi se pokloniti veća pažnja. Mi također trebamo imati na umu da naš gospodin više nije ljudsko biće, da je kao ljudsko biće on dao sebe kao otkupninu za ljude, postavši čovjekom zbog toga. Prva poslanica Timoteju, 2. poglavlje, 6. redak, poslanica Hebrejima, 10. poglavlje, 4. i 5. redak i prva Korinčanima, poslanica 15. poglavlje, 21. i 22. redak. On je sada visoko uzvišen do božanske prirode. Stoga je Pavao rekao, ako smo Krista i poznavali po tijelu, sada ga tako više ne poznajemo. Druga poslanica Korinčanima, 5. poglavlje, 16. redak. On je bio podignut iz mrtvih kao životodajno duhovno biće, ne kao čovjek od zemlje, zemaljski. Prva poslanica Korinčanima, 15. poglavlje, 45. redak. On više nije čovjek ni u kom smislu ni stupnju, jer ne smijemo zaboraviti što smo naučili, da su prirode odvojene i različite. Vidi prvi svezak, 10. poglavlje. Budući da on više nije ni u kom smislu ni stupnju ljudsko biće, mi ne možemo očekivati da on ponovno dođe kao ljudsko biće, kao kod prvog dolaska. Njegov će drugi dolazak biti na drugačiji način, isto tako kao i s drugačijom svrhom. Napominjući činjenicu da je promjena našeg gospodina iz ljudske u božansku prirodu prilikom njegovog uskrsnuća bila čak veća promjena od one koja se dogodila nekih 34 godine ranije, kad je ostavio po strani slavu duhovnog bića i postao tijelom, mi možemo s velikom dobrobiti razmotriti do upotankosti svako njegovo djelovanje
tijekom 40 dana nakon njegovog uskrsnuća, prije nego je otišao k ocu, zato što je uskrsnuli Isus, od tih 40 dana onaj koji treba ponovno doći, a ne čovjek Krist Isus koji se je dao kao naša otkupnina u smrt. On koji je bio pogubljen u tijelu, bio je također o uskrsnuću oživljen kao duhovno biće. 1. Petrova poslanica, 3. poglavlje, 18. redak. Bilješka kaže, u ovom retku riječi u i po su proizvoljno date od prevoditelja i dovode u zabludu. Grčki glas je jednostavno pogubljeno tijelo, oživljen duh. Naš je gospodin bio pogubljen kao tjelesno ili ljudsko biće, ali je bio podignut iz mrtvih kao duhovno biće. I budući da crkva treba biti promijenjena da bi mogla biti poput Krista, očigledno je da je promjena koja se dogodila s glavom bila vrste slične onoj koja je opisana da očekuje pobjednike, koji će biti promijenjeni iz ljudske u duhovnu prirodu i postati poput njega, sudionicima božanske prirode. Stoga, sljedeći opis promjene svetaca je također primjenjiv na njihovog gospodina. Naime, sije se u sramoti, a uskrsava u slavi, sije se u slabosti, a uskrsava u snazi, sije se tjelesno tijelo, a uskrsava duhovno tijelo. Kraj bilješke. Kod njegovog drugog dolaska on ne dolazi da bude podložan sadašnjim vlastima, da plaća porez caru i da trpi poniženje, nego on dolazi da vlada, iskazujući svu moć na zemlji i na nebu. On ne dolazi u tijelu svog poniženja, ljudskom tijelu, kojeg je bio uzeo da bi pretrpio smrt, koje zaostaje za njegovim prijašnjim slavnim tijelom. Poslanica Hebrejima, 2. poglavlje, 9. redak. Nego u svom slavnom duhovnom tijelu, koje je točna slika očevog bića. Poslanica Hebrejima, 1. poglavlje, 3. redak. Jer zbog njegove poslušnosti čak do smrti, on je sada visoko uzvišen do božanske prirode i prilike. I dano mu je ime iznad svakog drugog imena. Samo je očevo ime iznimka. Poslanica Filipljanima, 2. poglavlje, 9. redak i 1. Korinčanima, 15. poglavlje, 27. redak. Apostol pokazuje da se još nije pokazalo našem ljudskom razumijevanju kakav je on sada. Stoga mi sada ne znamo kakvi ćemo biti kada budemo postali poput njega. Ali mi, crkva dakle, možemo se radovati u jamstvu da ćemo jednog dana biti s njim i biti poput njega i vidjeti ga kakav uistinu jest, ne kakav je bio kod svog prvog dolaska u poniženju, kada je ostavio po strani svoju prijašnju slavu i zbog nas postao siromašan, da bismo mi preko njegovog siromaštva postali bogatima. Prva poslanica Ivanova, 3. poglavlje, 2. redak. Razmotrimo li mudrost i razboritost metoda očitovanja prisutnosti našeg gospodina njegovim učenicima nakon njegovog uskrsnuća, isto tako kao i ranije, može nam pomoći sjetiti se da će ista mudrost biti prikazana u njegovim metodama otkrivanja sebe kod njegovog drugog dolaska. I crkvi i svijetu. Metode koje nisu nužno slične, ali su u svakom slučaju vrlo prikladne svom cilju, a koji nikada nije da se alarmira i uzbuđuje ljude, nego da se uvjeri njihove spokojne, mirne prosudbe o velikim istinama da budu utisnute u njih. Prvi dolazak našeg gospodina nije bio zapanjujući, uzbudljiv ili alarmirajući događaj. Kako je tiho i nenametljivo došao.
u tolikoj mjeri da su samo oni koji su imali vjeru i poniznost bili u stanju prepoznati u dojenčetu poniznog rođenja, u čovjeku boli, u prijatelju poniznih i siromašnih i na koncu raspetome dugo očekivanog Mesiju. Nakon njegovog uskrsnuća, očitovanje njegove prisutnosti bila bi po prirodi slučaja više zapanjujuća činjenica, posebno kad se uzme u obzir njegova promijenjena priroda. Ipak činjenica njegovog uskrsnuća zajedno s činjenicom o njegovoj promijenjenoj prirodi trebala se u potpunosti očitovati. Ne cijelom svijetu u to vrijeme, nego izabranim svjedocima koji će dati vjerodostojno svjedočanstvo budućim generacijama. Da je svijet tada bio upoznat s tom činjenicom, svjedočanstvo koje bi došlo do naših dana najvjerojatnije bi bilo manje pouzdano, bilo bi obojeno i iskrivljeno ljudskim idejama i izmiješano s njihovim tradicijama, toliko da bi istina mogla izgledati gotovo ili sasvim nevjerojatno. Međutim, Bog ju je povjerio samo izabranim, vjernim i dostojnim svjedocima. I kao što smo zapazili izvještaj, neka si svatko označi kako je cilj bio savršeno ostvaren i koliko je jasan, nedvosmislen i uvjerljiv bio dokaz Kristovog uskrsnuća i promjene koja im je bila ponuđena. Zapazite također s kojom je pažljivošću pazio da ih ne alarmira ili nepotrebno uzbuđuje dok im je očitovao i naglašavao te velike istine. I budi siguran da će biti pokazana ista mudrost i razbor u njegovim metodama obznanjivanja činjenice o njegovoj slavnoj prisutnosti kod njegovog drugog dolaska. Spokojan, miran sud bit će uvjeren u svakom slučaju, premda će svijet općenito trebati usvojiti ispravan stav da primi svjedočanstvo kroz ozbiljnu stegu, dok će oni čija su srca ispravna imati blagoslovljeno znanje prije. Svi dokazi njegovog uskrsnuća i promjene u duhovnu prirodu nisu bili dani njegovim učenicima odjednom, nego kako su ih bili u stanju nositi i na način koji se smatrao da će ostaviti dublji dojam. Tijekom 3,5 godine službe našeg gospodina, njegovi su učenici žrtvovali prijatelje, ugled, posao itd. da posvete vrijeme i snagu objavljivanju Mesijine prisutnosti i uspostave njegovog kraljevstva. Ali imali su nužno sirove ideje što se tiče načina i vremena uzvišenja njihovog gospodara i njihovog obećanog uzvišenja s njim. Potpuna spoznaja tada nije bila neophodna. Bilo je sasvim dovoljno da vjerno naprave svaki korak kad dođe vrijeme za to. Zato ih je gospodar poučavao malo po malo, kako su bili u stanju primiti. I pred kraj njegove službe on je rekao: još vam imam mnogo toga reći, ali sada ne možete nositi. No kada dođe on, duh istine, uputit će vas u svu istinu i objavit će vam ono što dolazi i podsjetiti vas na sve što sam vam ja rekao. Evanđelje po Ivanu, 16. poglavlje, 12. i 13. redak i 14. poglavlje, 26. redak.